zdrava suma. Danas ću da vam prikažem jedan vid recovery tretmana koji koristim sa svojim klijentima u Urban Jungle teretani, da li su rekreativni klijenti, profesionalni sportisti ili u cilju rehabilitacije. Podjednako bitan kao i sam trening. Stoga moramo odvojiti računa o našim klijentima na najbolji mogući način. Hvala ti, Reko, puno što ste mogli. Hvala tebi.